Dobrodošli u Dom Gospodnji. Što je bilo nad šatorom sastanka kad je Mojsije bio u njemu? Koji znak Božje prisutnosti je bio nad šatorom sastanka? Dan je oblak, a noću je bio ognjeni stup. Znači, Bog je dao svima do znanja vidljivo da je nazočan tamo i da razgovara sa Mojsijem. Nakon šatora sastanka je bio hram. Hram je kuća Božja gdje Bog prebiva, gdje Bog je najbliskije sa svojim narodom i njegov narod sa njim. Ovo je kuća Božja. Svi ste dobrodošli i sve svoje one opterećenja, tjeskobe, brige nekako prepustimo Bogu. Ovdje samo se smirimo na njega da mu dajemo slavu, da ga uzvisujemo, da mu zahvaljujemo. Imamo razloga stalno zahvaljivati njemu za sam život i uvjete života. Ma što god da se događa s nama i oko nas, onaj o kome ovisi život je on. Onaj koji mijenja tvoje okolnosti je on. Onaj koji je gospodar života je on. A on ti je dao priliku da budeš njegovo dijete. Zamolim vas da ustanete, pročitat ću jednu prigodnu riječ, pa ćemo ići na štovanje gospodina. Izlazak 19. poglavlje kaže ovako od četvrte vrste. Ovako kaži domu Jakovljevu, proglasi djeci Izraelovoj. Vi ste vidjeli što sam učinio Egipćanima, kako sam vas nosio na orlovskim krilima i k sebi vas doveo. Stoga, pazite pažljivo, budete li mi se vjerno pokoravali i držali moj savez, vi ćete mi biti predraga svojina mimo sve narode. Ta moj je sav svijet. A vi ćete mi biti kraljevstvo svećenika, narod svet. Tim riječima oslovi Izraelite riječi Gospodnja. Blagoslovljeni, hvala ti za evo još jedan dan života u životima svi u nas. To je tvoja milost prema nama. I današnji dan ti si već predvidio sve što si ima dogoditi. Neka tvoje najbolje bude sastavnica života svakog od nas ovdje. Neka doista volja tvoja se u punoj mjeri ostvaruje u našim životima. Neka se u nama događa, Bože, da sve nas potiče na slavljenje tebe, obožavanje tebe, uzvisivanje i štovanje, jer dostojan si Bože naš i slavljenja i uzvisivanja. Hvala ti što nam daješ znati tvojom riječu da je to nakana tvoja za cjelokupno stvorenje, da ukazuje na tebe, da slavi tebe. Evo, pomozi nama da danas doživimo razgaljenost Duhom Svetim i da iz naših srca, kroz naša usta, se diže slava tebi. I pjesmom, i glazbom, i osobnim izričajem, i razmatranjem riječi, i međusobnim zajedništvom. Neka je slava tebi za ovakve prigode i neka se danas slaviš ti u ime tvoje. Amen. Pozivam tim za slavljenje. Oni koji mogu stojati, nek stoje, oni koji ne mogu, neka sjednu, jer tim ima svoj blok slavljenja. Slavimo gospodina!
se podiže, kaj što dolazi, Bogu svom, pjevam sam, jer on je taj što mi novi život da. Služi drugom Bogu i svom svjetskom Boga. Slave.
Gospod svemoćan, kralj je srca mog Isus.
своем стадом далечи, и милость чуда прошла. Evo, dok ovako stojimo, možemo ući u zahvalnost i podići svoj glas Bogu i kojima na srcu, slobodno neka kaže što mu je na srcu, što ga duh vodi. Možemo moliti. Sveta, sveti skoči da hvalimo za ovo vrijeme slavljenja. Zahvaljujemo za Duha Svetoga koji je među nama sad. Zahvaljujemo da doista vjerujemo u Boga Oca, svemogućega stvoritelja svega i svi u nas. Boga koji je pokazao što znači ljubav. Boga koji je ljubio mene. Vidim li u što sam uopće postojao. Ljubijski Oče, doista da promišljamo o Tvojoj veličini, ne možemo ju tako učiti. Ali hvala Ti što nam se otkrivaš svaki dan. Hvala Ti što nam svakog dana pružaš prilike da Ti dođemo u blizinu. Da uživamo u zajedništvu sa Tobom. I hvala Ti, Gospodine, da doista ovog jutra možemo biti u blizini Tvojoj. Ali i u blizini jedan sa drugim. Doista ta harmonija zajedništva može biti među nama. Gospodine, molimo da sve ono što priječi taj blagost, taj dobar odnos sa Tobom, Ti makneš od nas, izliječiš naša bića, ispuniš i Duhom Svetim. Da doista možemo biti posudeni Tebi na i hvala Ti da možemo ovako kao zajednica doći pred Tebe i moliti Te da pohodiš sve one koji nisu među nama danas, koji su na bolesničkim posteljama, i doneseš im miris i radost svoju, koju jedino Ti imaš. Neka je slavljeno Tvoje sveto ime, Isus. Amen. Da, Gospodine Isuse, Ti si moj Bog, Ti si naš Bog i drugoga nema. Dobri smo pokloniti se Tebi, veličanstvo Tvoje. Divan si i predivan. Svjedoci smo divnih stvari koje činiš u našim životima. Hvala Ti na spostu Tvojem u proteklim danima. Hvala Ti na uslišanju molitvama. Hvala Ti koji su da si Bog koji sjećaš, koji praviš, koji nosiš kada ne možemo sami. Hvala Ti za Tvoja obećanja koja su stvarna. Ja sam s vama do svršetka svijeta. O, to nije rekao bilo ko, to sve kao Ti silni Bog i moćni Bog i Gospod i spasitelj naš. Hvala Ti da se možemo Tebe uvijek i svakdan pozdraviti. Hvala za stav Duha Tvog Svetoga koji nas drži, jača, hrabri, nosi. Da klonemo Ti da spodupineš, Duše Sveti, dobrodošao si u naše živote. Hvala Ti jer si veličanstven. Pripada svaka slava i hvala, jer si toga dostojan. Ti si naš kralj, Ti si naš spasitelj. Isuse, očisti svaki grijeh, sve ono što bi priječilo u srcu da dođe do slave Tvoje. Ti si jedini kojemu trebamo zahvaljivati i slaviti, jer si dao sebe, dao si ljubav silnu za nas koju često puta ne možemo shvatiti.
Isuse, ne daj da bilo šta priječi slavu Tvoju. Molim Te da blagosloviš Tvoju riječ, da blagosloviš svakog onog koji je došao danas ovdje. Otvori srca svima nama, da Te slavimo, da Te hvalimo, da nijednog dobra ne zaboravimo što si učinio za nas. Neka je slavljeno Tvoje veliko ime, Isus. Amen. Amen. Ljubimo Te, Gospodine, i osjećamo Te među nama. Osjećamo Tvoj dah koji šeće među našim stolovima i stolicama i koji nam priprema bogatu trpezu danas. Hvala Ti na tome što činiš za nas. Hvala Ti na čudo koje si učinili nad brata Stjepana, Gospodine. Hvala Ti što si Ti vjeran Bog, što Ti uslišavaš molitve. Hvala Ti, Gospodine, što Te imamo. Hvala Ti, Bože, što si uvijek tu kad nam treba. Hvala Ti, Gospodine, zato što Ti uvijek bdiješ nad nas. I mi želimo danas, Gospodine, Ti reći da stvarno ne možemo bez Tebe. Da Ti si smisao našeg života i centar našeg življenja. Da Te ljubimo, Gospodine, i da Te želimo štovati cijeli svoj život. Hvala Ti na svakom koji je prisutan danas. Ti otvori svako srce. Pokucaj na svakoga čovjeka i reci mu, Gospodine, da ga voliš, jer mi pjevamo o Tebi da Te ljubimo, ali znamo da Tvoja ljubav je toliko neizmjerna, da si se smilovao nad nama kad smo bili još grešnici i kad uopće nismo marili za Tebe, Ti si poslao svoga Sina da ide na križ i da prenese svoj život kao žrtvu živo za nas. Hvala Ti, Gospodine, na tome i nikada nećemo zaboraviti ono što si učinio za nas. I slavit ćemo Te do vječnosti i u vječnosti zajedno s Tobom. Hvala i slava neka imenu Tvom. Amen. Njemu je Isus, Sin Boga živoga. Hvala Ti, Gospode, hvala Ti na tom imenu. Hvala Ti što si nas otkupio, što si nas spasio. Što možemo stajati ovdje i slaviti Te, radosna srca, zahvaljivati Tebi na dobroti Tvojoj, na milosti, Oče. Hvala Ti što Ti paziš na nas, na naše korake, paziš da se ne spotaknemo. Šalješ anđele, čuvare da nas čuvaju od sila zla, od napada razno raznih. Hvala Ti, Gospode, na tome. Hvala Ti što nas čuvaš i kad smo u postelji, kad smo nemoćni. Hvala Ti što nas čuvaš i kad imamo snage, kad možemo brda i doline premještati. Hvala Ti što si Ti uvijek uz nas, Oče. O, budi proslavljen, Oče, i ovoga jutra, i ovoga dana.
proslavi se kroz riječ Tvoju koju ćemo čuti. Proslavi se kroz ovo slavljenje, Oče, kroz naše glasove, jer Tebi pripada sva slava, hvala i čast u vijeke vjekova. Amen. Možemo sjesti i čut ćemo poruku iz Božje riječi. Kad razgovaramo ovako sa ljudima, osobito sa djecom Božjom, kršćanima, onda ponekad se događa da imamo krivo razumijevanje biti dijete Božje. Naime, stvaramo si ponekad sliku, a to bude potaknuće i od nekih možda ovako govornika, da trebamo uživati, je. Da trebamo biti radosni, je. Da trebamo biti mirni, je. I brojne druge dobra i blagoslovi koje Bog Duha Svete čini u nama. Međutim, ima i druga strana. Kad Isus izrekao ono zlatno pravilo, ko zna koje je to zlatno pravilo? Matej 7.12. Sve što želite da ljudi čine vama, prvo vi činite njima. Inače, to je originalno u negativnoj formi. Sve što ne želite da se čini vama, nemojte vi činiti drugima. Međutim, Isus je ovdje dao dodatni značaj. Mi kao djeca Božja trebamo se istovremeno radovati, uživati djelotvornost Božju, zaštitu Božju, sva Božja dobra vlastitim životima i istovremeno trebamo biti aktivni kao djeca Božja. Sve češće ću spominjati ono izjavu kada nabraja tko neće naslijediti kraljestvo Božje. Tamo između ostaloga kaže ljenčine. Ponavljam, taj termin ljenčine ne odnosi se na gradnju bilo kakvih objekata, nego taj termin se odnosi na one koji su djeca Božja i samim time što su dijete Božje, zadaća ti je ovo što ću danas čuti, očitovati njega svetim na praktičnoj razini. I tko to izostavi, s jedne strane želi uživati Božje blagoslove, a s druge strane želi ono ne raditi ništa. Kod Gospoda to ne prolazi. Njemu ljenčine ne trebaju. Sjetite se, mala digresija, prispodoba talentima, 2, 5, 1. Što je Gospod rekao? Na kog sam ljutio, Gospodar? Na onoga jednoga. On isto odradio neki posao. On je to lijepo onako sigurno spakirao, uskladištio i rekao je, kad dođe Gospodar, ja ću to njemu dati. Ja ću to... On je čuvao. On je to zakupio u sebi. I mislio je da čini dobro. I kako ga Gospodar nazvao? Ljeni sluga. O, da barem si dao drugima priliku. Znate što to znači? Imaš talent. Ne želiš ga koristiti? Ako bi neko drugi htio umjesto tebe, buniš se, ne daš mu. To je zlo. Razmišljamo o tome. Svi ovdje imamo konkretne talente date voljom Božjom. Da nije tako, ne bi bio dio ovoga tijela. Bog te ovdje stavio uci njegovog tijela kao ud, on ti je dao konkretnu zadaću da doprinosiš zdravlju, boljitku, napretku cijelog ovog tijela, ove lokalne zajednice. I osobno tijekom tjedna gdje god da jesi. Ako to zanemariš i ako tako nastaviš živjeti svoj život, dogodite da će treći Gospodar, ljeni i nemarni slugo, ja sam ti povjerio, ali ti nisi opravdao moje povjerenje. Očitovati svetim. Ovaj izraz očitovati ima 4, 5, više ima tih tumačenja. Izjaviti, iskazati, pokazati, izjasniti, usmjerava da po tebi i kroz tebe ljudi moraju vidjeti njega.
Imamo li u Novom Zavetu primjer toga? Što je Isus rekao kad je usmjeravao na svog oca? Kaže, tko vidi mene, vidi moga oca. Kaže, otac i ja smo jedno. Ja sam došao proslaviti svoga oca. Došao sam ga pokazati vama. Pavao je rekao Galačanima, drugo poglavlje kaže, živim, ali ne više ja. Oni dalje žive u tijelu, kao život koji živim, živim vjerom u Gospodina. Drugim riječima, moj cijeli život je na raspolaganju njemu. Vjerujem njemu i on kroz mene sveti sebe, čineći svoje djelo. E to je zadaća koja je namijenjena svakom od nas. Samovolja, vidjet ćemo danas, i u životima najvećih Božih ljudi ima posljedice. Ne zaboravimo, samovolja djeteta Božeg ima posljedice kojih nismo ni svjesni. Vidjet ćemo danas Mojsija. On će nam biti jedan od temelja razmatranja kada nije napravljeno što je Bog od njega očekivao. A Bog kaže, nikoga nema poput Mojsija. Kaže njemu, licem u lice ja s njima razgovaram. Kaže, nema tako skromne osobe. Nema tako skromne osobe. Ali posljedice neočitovanja Boga svetim, nedjelotvornošću koju je Bog zapovjedio, su imale posljedice za njega. Koja je bila posljedica? Što je rekao ono, Bog njemu? Vidjet ćeš zemlju, ali u nju nećeš ući. Znate da je Mojsije čak malo s Bogom se i prepirao. Rekao je, Bože, dozvoli mi. I onda je imao Boži izraz, kaže, dosta Mojsije. Ja sam svoje rekao, u zemlju ući nećeš. Pogledajte, kako strogo. Kako to povezati sa ljubavlju? Ljubim te, izabrao sam te biti mojim, osposobljavam te da živiš ugodan život meni, dajem ti svoga svetoga duha bez mjere da u tebi i kroz tebe radi moje djelo, jamčim ti da jesam sa tobom, jamčim ti da sve što treba bit će ti ispunjeno, jamčim ti za sadašnji život, jamčim ti za vječni život. To sve on čini, to je njegova ljubav. I sad on kaže, sva tvoja zadaća je da dnevni život, tvoj dnevni život da očituje mene, da ljudi vide mene. I ako ti to zakopaš u sebi i ostane samo u tebi, onda nisi ono što Isus rekao, kada je rekao za Duha Svetog. Kaže, vi ćete biti izvori žive vode. Ako zakopaš u sebi, onda nisi izvor, onda postaješ zatvoreni bunar ili bar ili što, je onaka, što se događa s vodom kad dulje vrijeme stoji. Ne samo da počinje vonjati i smrditi, nego počinje proizvoditi nešto što svima nama smeta. A to su komarci koji uznemiravaju sve. Zato kažu da u ljetnim mjesecima ljudi maknu te vodu, stajačicu, bilo gdje od sebe dalje, ali inače komarci su neumoljivi. Kažu da su ti kukci oni koji najviše smrti priušta na svijetu. Jedan mali komarčić. Prije čuješ zujanje nego što ga vidiš. Ali zlo se dogodi. Čitamo riječ Gospodnju danas iz Brojeva 20. 1 do 13 kaže sljedeće. Brojevi 20, 1 do 13. Potom stigoše Izraelci, sva zajednica u pustinju Sin, u prvome mjesecu. Narod se nastani u Kadešu. Ondje umre Mirjam i ondje se hraniše. Nije bilo vode za zajednicu. Stoga se udruže, pazite narod, stoga se udruže protiv Mojsija i protiv Arona. Narod se počeo svađati s Mojsijem i govoriti da smo barem izginuli kad su nam i braća poginula pred Jahvom. Ljudi su svjesni koliko su oni bili tvrdi. Nisu vapili Bogu, nego se svađaju s Mojsijem. Kaže, svađaju se s njim. I pogledajte što zazivaju, barem da smo poginuli. I taj narštaj je poginuo. Nisu ni znali da su za ono što su zazvali, to im se je dogodilo.
Zašto ste doveli Jahvinu zajednicu u ovu pustinju da ovdje pomremo i mi i naša stoka? Zašto ste nas izveli iz Egipta da nas dovedete u ovo nesretno mjesto? Mjesto u kojem nema ni žita, ni smokava, ni loze, ni mogranja. Nema ni vode da pijemo. To je bila reakcija naroda. I oni su u svojim očima u pravu. Pustinski uvjeti života. Prži od ozgora, prži od pijeska. Otvaraju uste, ne mogu disat, žeđ ih mori. Nema povrća, nema voća, nema hrane za životinje, vide samo smrt. I prvi na koje se stresaju su oni koji su ih doveli do tog mjesta. Mojsije i Aron odu ispred zajednice da ulaze u šatro sastanka i padnu ničice. Tada im se pokaza slava Jahvina. I Jahve reče Mojsiju: uzmi štap, pa ti i tvoj brat Aron skupite zajednicu. Onda na njihove oči, sad pažljivo slušajte, onda na njihove oči progovorite pećini da ustupi svoje vode. Iz pećine im izvedite vodu, te napoj zajednicu i njegovo blago. Naglasak je progovori pećini. Mojsije uzme štap ispred Jahve, kako mu je naredio. Zatim Mojsije i Aron skupe zbor pred pećinu, pa i Mojsije rekne: čujte, buntovnici, hoćemo li vam iz ove pećine izvesti vodu? Brate, pozornost kako se Mojsije obraća narodu. Mislim da je 106. jedan koji psalam tamo govori da kaže: narod je ogorčio duh Mojsijev. Kad te neko stalno prigovara, kad te neko stalno špota, kad te neko stalno lupa po glavi, kako se ti osjećaš? Lagano se u tebi kupi gorčina, kupi se ono negativno, kupi se ono imaš dojam da ćeš eksplodirati. Kaže: hoćemo li vam mi iz ove pećine dati vodu, izvesti vodu? I pazite, to nije prvi grijeh, drugi grijeh koji je napravio. Zatim Mojsije podigne ruku, dva put udari štapom u pećinu. Voda provali u obilju, pa su mogli piti i zajednica i njezino blago. I sad stupa na scenu Gospod, vidite, narod, Mojsije i Aron, i sada Gospod stupa na scenu. Potom će Jahve Mojsiju i Aronu: budući da se niste pouzdavali u mene, niste me svetim očitovali u očima sinova Izraelovih, nećete uvesti ovaj zbor u zemlju koju im dajem. To su Meribske vode, kraj njih su se Izraelice prepirale sa Jahvom, a on se pokazao svetim. Nije Mojsije napravio jedan prekršaj, ali ja Mojsije ne zamjeram. Što mislite da neko vama ovdje date sve najbolje od sebe, trudite se i vidi se da stvari idu i da to onda neko lupa, da ti neko stalo. Pa pazite, mi smo samo ljudi, ali treba to nadići. Znate kad se nadilazi? Kada fokus sa sebe i situacije usmjeriš na njega. Ovdje Mojsije je bio toliko okupiran stanjem naroda, gnjevom naroda, reakcijom naroda, da je to čak i izjavio kad ga je Bog poslao s Aronom da im da vodu. Kad on kaže njima ovdje, kaže: buntovnici, kaže: čujte, buntovnici. On je bio u pravu. Oni su stalno bunili. Ali Bog bi ne rekao da im to kaže. Ovdje je Mojsije napravio a najmanje tri greške, tri propusta koji su ga koštali na ulasku u zemlju. Prvo što je napravio, Bog mu je rekao: reci riječ. Drugo, vjeruj meni. I treće, djelovanjem očituj mene, neka pripadne slava meni. U ta sva tri slučaja Mojsije je zakazao. Naime, zašto je Mojsije udario štapom? Imamo jedan događaj prvi u izlasku 17:5-7, gdje je bio isti sličan slučaj. I onda narod je bio, ono već
rogoborio, nema vode, žedni smo, umiremo. I onda Bog reče Mojsiju, uzmi štap, lupi po pećini, neka voda iziđe. I sad ćemo se malo osvrnuti na taj njegov štap, koji je bio toliko vezan za njega da ga nije mogao odlijepiti od svoje ruke, pa nije mogao samo izgovoriti riječ. Naime, ovdje se provlačio. Ja ću reći, ovako sam definirao, da Mojsije je reagirao i djelovao na temelju prijašnjih iskustava. Koje oruđe u njegovoj ruci je bilo stalno djelotvorno? Štap. Idemo sad mala digresija. Kad imate tamo 23. psalam, što se tamo spominje? Štap i palica. Mojsijev štap i Aronova palica. Izbavitelj i veliki svećenik. Zato kaže štap tvoj i palica tvoja će me čuvati. Ti si moj izbavitelj, ti si moj spasitelj i ti si moj svećenik. Ti mene zastupaš pred Ocem. To je značaj štapa i palice u 23. psalmu koji čuvaju djecu Božju. Mojsije je na Božji nagovor počeo koristiti taj štap. Kad je trebao očitovati Jahvu pred Izraelcima u Egiptu. Što mu je rekao? A kako ću ja njima pokazati da si ti taj, da ti jesi sa mnom? Što mu je Bog rekao? Baci taj štap na zemlju. I on ga je bacio. Što se dogodilo? Štap je postao zmija. I kaže Bog, Jahve njemu, uzmi štap. Ali ne od glave, nego od repa. I on ga uzeo za rep i zmija se ponovo vrati u štap. Kada je zazivao Božja zla, Božji sud nad Egipat, sve je radio štapom. Kada je razdelio vode Crvenog mora, štapom. Kada je digao ruke i molio se Bogu, u ruci mu je bio štap. Evo vidimo prethodni slučaj, izlazak 17. Jednostavno je štapom lupio po pećini. I on je stekao naviku. Ovo je Božje oruđe kojim on kroz mene čini svoje djelo. Na to sam navikao. To stalno koristim. Ovo je sad ovdje prvi put zapisano da Bog mi kaže reci, ali ne koristi štap. Samo izgovori riječ. Ja nisam navikao na to. Ja nisam na to navikao. Kad sam navikao da štap u ruci. Znate, ovdje provlači se jedna opasna, reći ću ovako, zamka, a to je kada, evo, Mojsiju se to potkralo, on je navikao koristiti štap. I taj štap je bio sastavni dio njegove ruke. I ta navika i Božje očitovanje tim oruđem je njega toliko zacementiralo da on drugačije nije ni znao. I vidite, zato oni i pastori i teolozi koji kažu da iskustvo djece Božje nije mjerodavno za nastavak Božjeg djelovanja u tvom životu. To je sadašnje iskustvo shodno situaciji. Ono što ti imaš jamstvo, Bog je s tobom, Bog djeluje i On će djelovati, On te izbavlja i On će te izbaviti, ali prepusti njemu način. Nemoj na temelju prijašnjih iskustava, e, Bog radi ovako, sad ja očekujem na taj način. I kad se tako ne dogodi, što se događa? Rogoborenje, nezadovoljstvo, neispunjena očekivanja i onda Gospod se povlači. Čekaj, koliko ga izbavlja? Ja tebe izbavljam ili ti mene izbavljaš? Ako ja tebi kažem jesam s tobom, ako ja tebi kažem ne boj se, ako ja tebi kažem da znam što ti treba, pa vjeruj meni. Vjeruj na tu moju riječ i dozvoli meni da ću ja naći način na koji ću te izbaviti. Da pače, Gospodnja želja da mi rastemo, da budemo zreliji, da ga na razne načine iskusimo, doživimo i da onda ljudima okolo svjedočimo o toj Božoj vjernosti u vlastitim životima. E, kod Mojsija to je bio šok. Prvo narod, koji ga je već izbezumio, on je sada Bog, hej, kaže, reci riječ. Progovori pećini. Progovori pećini. Ali ne, ja idem na svoje oprobano iskustvo. Znači, prvo, Mojsije ne vjerovao onome što mu Bog naredio. Drugo, posljedica je toga da nije poslušao, nego radio oprobanom metodom. Štap je tu,
Znate, sad ću slobodno reći. Možda čak više vjerovao u štap nego u Božju riječ. Dokaz tome što je taj štap počeo koristiti. Pa sad ću ja sa štapom, ja znam, štapom kad lupim dogodi se. Štapom kad dotaknem dogodi se. Štap kad usmjerim dogodi se. I to je napravio. I na kraju krajeva reagirao je buntovno prema narodu. A sad ovdje dolazimo do definicije kako Bog očekuje da se očituje njega svetim. Mojsijeva reakcija, Mojsijevo nevjerovanje, Mojsijeva neposlušnost i Mojsijevo djelovanje na temelju prijašnjih iskustava ga je koštalo neulaska u obećanu zemlju. To nije samo jedan grijeh. Pogledajte koliko ih je. 4-5 se nižu. Jedan veže drugi. Drugi vodi u treći. I Bog na kraju kaže, niste proslavili i mene. Jer ovdje Mojsije s Aronom stavio sebe u problem. Hoćemo li vam mi dati vodu? Buntovnici! I takve stvari. Nije bezazleno. Međutim, ovdje kaže jedan tekst, kaže, zadnja, 13. vrsta, kaže, to su Meribske vode, kraj njih su se Izraelci prepirali s Jahom, a on se pokazao svetim. Ne znam, ste razmišljali, na koji način se Bog pokazao svetim prema njima, unatoč njihovoj buntovnosti, unatoč njihovim prigovorima i mrmljanju, unatoč Mojsijevom nevjerovanju i neposluhu, kako se Bog očitovao svetim? Na način da je zadovoljio njihovu potrebu. Nije im dao prema njihovom trenutnom stanju. Ni prema njihovom stanju, buntovnosti, ni prema Mojsijevom nevjere i neposlušnosti. Bog je to nadišao i dao im je vodu. Bog nije zaustavio vodu, ali Mojsije pokazao se nevjernim i neposlušnim. Bog je dao vodu, iako on lupio štapom, a nije trebao. Bog je dao vodu. Pogledajte što znači očitovat svetim. Ići iznad onoga što ti činiš prema meni. Iznad toga se dići i dati ti ono što tebi treba. E to je očitovanje svetim. Kada se izdigneš, znate što se događa kada čovjek onda reagira na sve što ide prema njemu? Onda njegova veličina se osjeća ugroženom. Osjeća se možda napadnutim, osjeća se možda poniženim i onda reagira. Znači, pozornost i naglasak je stavio na sebe. A ovdje Bog kaže, ne, ja se izdižem, moj si iznad toga. Ja se izdižem iznad reakcije naroda. Ja se izdižem iznad nezadovoljstva naroda. Ja se izdižem iznad mrmljanja naroda. Ja se izdižem, moj si, iznad tvog nevjerovanja, iznad tvoje neposlušnosti, iznad tvoje samovolje. Ja se iznad toga izdižem. Ja ću vam dati vodu jer znam da vam voda treba. I tako se on očitovao svetim. Znači, ni propust naroda, ni propust Arona i Mojsija nije spriječio Boga da očituje se svetima. Što možemo naučiti s toga? Da Bog je vjeran sebi. Ako je rekao da će im zadovoljiti njihovu potrebu, on će je zadovoljiti. Unatoč njihovim propustima, unatoč njihovim greškama i njihovoj buntovnosti. Što to znači za nas danas? Evo, vidjeli smo Mojsija. Imamo u ponovljenom zakonu na dva mjesta zapisane tekstove, ali neću ih čitati. Tamo 3.25.27, onda 32.48-52, gdje Mojsije čak, rekao sam već, prepiro se s Bogom. Ima žar ko želju vidjeti, ali dopusti mi. I Bog mu kaže, dosta. Baš tako piše, dosta. Nećeš ući uvesti narod u obećanu zemlju. Pripremi se za svoju smrt. I on ne vidi obećanu zemlju, ali nije moguće. Pripremi Jošu, jer on će narod uvesti u obećanu zemlju. Kao što ste rekao u početku, i time ću privesti kraju. Božja nakana je da kroz tebe, kroz mene, kroz nas, on očituje sebe svetim. Ne ti, nego on kroz tebe. Ono što trebaš dati, trebaš mu dati pristanak. Evo Bože, kao što je rekao Pavao, živim, ali moj život je na raspolaganju tebi. Koristi me gdje god, kada god i kako god hoćeš. Tako upravo govori u 1. Korinčanima 12. poglavlje o darovima Duha Svetog.
Kaže, onaj čiji su darovi je on, znači njegovi su darovi, ne tvoji, njegovi. On ima tu volju, kaže, daje kada, kako i kome hoće. To nikad ne možemo zaboraviti. Bože dobra su njegova dobra. Ako ti neko dobro imaš u tvom životu milošću njegovom, nemoj se ponašati da je to tvoje vlasništvo. Mojsije se uhvatio za štap. Evo, Bog, s tim štapom, pa to je nevjerojatno. I uhvatio se tog štapa, ne ispušta ga iz ruke. I Bog mu sad kaže, ej, čovječe, ajde sada malo drugačije, progovori. A riječ nije tako snažna kao kad ja vidljivo lupim štapom. Ljudi će vidjeti kad sam lupio štapom. Oni će vidjeti da je štap lupio stijenu. Oni su vidjeli da Bog kroz taj štap čini sva čuda za njih. Nije se mogao toga otrgnuti. To je poučak isto nama. Nemoj se zalijepiti za Božji dar koji ti je dao. I onda tome daru dati veću vrijednost nego samom darivatelju. Nismo li svjesni koliko puta u tom području grešimo. Imaš dar slavljenja ga glazbom i pjevanjem. Imaš dar možda oratorstva, dar organiziranja, dar služenja, tješenja itd. Nemoj se uhvatiti za to i koketirati ima, evo vidiš ja to imam, drugi nemaju, sad ću ja to pokazati itd. Nemoj to raditi. Nemoj cijeniti više dar nego darivatelja. Jer sve je od njega. Kako ti ga je dao, tako ti ga može i uzeti. Pogledajte što je to koštalo Mojsija. Žar koji je želio ući u zemlju. Žar koji je htio kročiti nogom u zemlju koja teče med i mlijeko. Ali Bog kaže, ne, nećeš. I tu dolazi ona Isusova izjava. Kome je mnogo dano. Od njega se malo traži. Jel? Od njega se mnogo traži. Nitko nije imao priliku kao Mojsije imati osobni razgovor sa Bogom, odvojen od sviju. Čak i ono kažu magla, sve ga je zakrilo. Nikoga nije vidio. On i Bog, licem u lice. On je tako dobro poznavao Boga. Ali vidite, neki teolozi smatraju da ta ogorčenost na stalne prigovore naroda bila je toliko snažna da se on poveo za njom. I da se dogodila ova neoprostiva greška za njega. Evo mi pazimo da u našim životima se ne dogodi tako nešto. Što god da doživljavaš u trenutku, to je doživljaj, to je iskustvo za taj trenutak. To ne znači da će Bog uvijek na takav način raditi u tvome životu. On kaže tebi, vjeruj meni. Ja sam neiscrpan. Tvoj um ne može dokučiti sve moje načine djelovanja. Vjeruj meni. Ja mogu naravno i nadnaravno. Ja mogu vidljivo i nevidljivo djelovati. Ja mogu samo reći riječ. I kod tebe će se dogoditi. Ne mora biti neka posebna osoba. Ne mora biti neki poseban događaj. Ne mora biti neki poseban ritual. Ja sam neograničen. O, kako je predivno ako bi se dogodilo u nama potpuno vjerovanje njemu, ljudi. Ja mislim da bi doživjeli takvo rasterećenje unutar sebe. Takvu slobodu. Takav mir. Takvu radost neopisivu. Lakoću življenja. Rasterećenost tjeskobe ne bi imala mjesto u našim životima. Ključno je vjerovati njemu. Pogledajte, pročitat ću puno što je Bog rekao Mojsiju Aronu. Potom će Jahve Mojsiju Aronu, budući da se niste pouzdavali u mene i niste me svetim očitovali u očima sinova Izraelovih. Nećete uvesti ovaj zbor u zemlju koju im dajem. Niste se pouzdavali u mene. Vjerovati njemu je najveći dar, najveće blago dato svakome od nas. Plod tog vjerovanja je da Bog tvoje vjerovanje u njega očituje svojim djelovanjem u tvome životu. On kaže, ti ćeš mene pokazati ljudima onakvim kakav ja jesam, a ja ću na temelju tvoje vjere, djelujući u tvome životu, očitovati svoju snagu i svoju vjernost. I ti ćeš to iskusiti.
To je ono što on hoće. Ljudi, dajmo priliku Bogu. Evo, vremena su sve teža, vremena su sve napetija. Imam dojam da oni koji su psihički slabi neće baš moći dugo se nositi sa tim pritiscima. Ne vidimo pritiske, svi osjećamo neke pritiske, ne vidimo ih. I znate što najgore? Kad se počne događati tako brzim ritmom ili tempom, jedno nije prošlo, drugo je došlo. Drugo nije prošlo, treće je došlo. Ko će opstati? Samo onaj kojima je zaštita Jahve. Samo onaj kojeg on okružio. Samo ti koji mu kaže, ne boj se, ja sam s tobom. Ja znam što tebi treba. Ja ću ti dati. Ali ti se okupiraj sa mnom. Ti se okupiraj sa mnom. Hoću vidjeti u svom srcu da težiš i čezneš za onim za čim ja težim i čeznem. To hoću, dragi moj, vidjeti u tvome srcu. To hoću vidjeti u tebi. A ostalo prepusti mene. Vjeruj meni, jer ja sam vjeran svojim izjavama. Ono što sam rekao, to će tako i biti. Ja u zaključku ću se rado moliti dragom Gospodu da Gospod sve nas blagoslovi ne vjerovanjem u njega, nego vjerovanjem njemu. Razlika je ogromna. Vjerovanje u njega te stvori da priznaš da on postoji. Sveto pismo kaže, đavo vjeruje i drhće. Mi ne drhćemo. Ali vjerovati njemu, to podrazumijeva da si ti u prisnom odnosu sa njim. I kad ti znaš tko on je, kad ti znaš njegove nakane prema sebi, onda se događa ono što Isus rekao u Ivanu 15. Moja nakana je da vi imate potpunu radost. Jer vi ovisite o meni. Ja bdijem nad vama. Vi ste moji. Ja sam dao svoj život za vas. Platio sam vam s vlastitom krvlju. I nema toga koja može nauditi. Nema toga koja vas može istrgnuti iz moje ruke. To ti poručuje tvoj spasitelj. Daj mu priliku da svojim svetim duhom tako nastane se u tebi. Da nastavak tvojeg života je da očituješ njega. Životom, djelovanjem, komunikacijom, upravljanjem svime što ti je on povjerio. Zapamti, nisi vlasnik dobara, upravitelj si. On ti je povjerio svoja dobra. Neka nam Gospod pomogao da nam se ne dogodi Mojsijeva situacija. Amen. Blagoslovljeni, doista koliko god razmišljamo o tebi, koliko god, Gospode, se trudimo da ukućite te, nemoguće, nemamo taj kapacitet. Ali ti nam daješ više od toga. Ti nam omogućuješ, Gospode, da mi doživljavamo tebe i tvoje djelovanje u vlastitim životima. Ti nam omogućuješ da imamo zajedništvo s tobom, živim Bogom. Ti nam omogućuješ da ti tvojim svetim duhom živiš u nama. Ti nam omogućuješ, Gospode, da doživimo tvoju intervenciju u svakoj našoj životnoj situaciji. Ti nam omogućuješ da već sada imamo predukus neba, onoga što si nam pripremio. Molim te, Bože, daj neka su svima nama dogodio danas nadalje, da dnevnim svojim životom doista očitujemo tebe sveti među ljudima oko nas. Da promatrajući nas doista, Gospodine, dobiju spoznaju o tebi. Da možemo poput Isusa reći, evo, Oče, proslavljamo te čineći djelo koje si nam povjerio. Radeći s onim talentima koje si nam povjerio. Radeći s onim dobrima koje si nam povjerio. Evo, slavimo te time, očitujemo te time pred ljudima oko nas. O, pomozi nam, Bože, da se u svima nama dogodi ta vatra, da se dogodi taj oganj sa neba Duhom Svetim, da se dogodi ta zapaljenost, Gospodine, da se u našim srcima dogodi takva čežnja i težnja za ono što je ugodno u tebi kao što je u tvome srcu, Gospodine. Evo, molim te, u tvoje ime te molim, neka to bude naše unutarnje stanje od danas i nadalje i neka doista se događa slava tvoja u nama i kroz nas prema ljudima oko nas. I neka na kraju se vrati tebi jer je tvoja, u ime tvoje. Amen.